Znači danas što se tu osniva zadruga, odnosno koji je cilj ove zadruge? Pa cilj ove zadruge je da konačno sve maslinare udruži, da počnu razmišljati na jedan skoro isti način, da mogu naći svoja tržišta i svoje mjesto za svoj kvalitetni proizvod koji proizvode. Koliko takvih zadruga ima na području Istre? Je li to prva? Pa mislim da nije prva, ali koliko ja imam informacije, to bi trebala biti treća, četvrta i do sad te ostale zadruge nisu baš bile djelotvorne zato što su bile lokalnog karaktera. Ova zadruga je nešto drugo, iza nas stoji cijela Istra, cijela županija i tu su maslinari iz cijele Istre. I isto tako, kasnije ćemo vidjeti, imamo jak nadzorni odbor, to su svi diplomirani inženjeri i poljoprivrede koji su tako reći u mirovini, znači prošli su dosta toga, znaju i mislim da će se postaviti na pravi način da ova zadruga nađe pravi put. Ko se sve može učlaniti? Da li postoje određena ograničenja ovisno o veličini posjeda, proizvodnje ili možda teritorija? Pa jedini je zahtjev da bude sa područja Istre zato što smatramo da mora tako biti, zato što imamo i izvornost maslinovog ulja sa našeg područja kojeg ćemo brendirati i kao tako ćemo plasirati na tržište, a da imamo nekog sa nekog drugog područja koji nije iz Istre, onda bi bio to nama problem. Koji će biti prvi korak nakon osnivanja? Prvi korak nakon osnivanja je obići sve maslinare koji su se učlanili, pogledati njihovu proizvodnju i razgovarati o mogućem otkupu, iako ova godina je jako problematična u odnosu na prošlu godinu gdje su imali izvanredne rezultate, veliki prinos je bio, pa su svi nekako bili veseli. Ove godine su svi tužni jer proizvodnja će biti maksimalno 30 do 40% u odnosu na lani i sigurno da će biti otežano davati određeni plod zadruzi, ali mi ćemo naći, mi znamo cirka sad koliko bi nam to bilo za ovu godinu, za početak, za start i s druge strane čak je i dobro da ne startamo sa nekim velikim količinama, velikim zahtjevima, nego da idemo korak po korak. Da li će biti neki kriteriji po pitanju kvalitete? Prva i osnovna stvar zašto se osniva zadruga, to je da mora biti visoka kvaliteta. Znači, u svakom trenutku svi koji su došli sa nekim drugim namjerama bit će zaustavljeni na samom početku. Znači, tu će se vršiti veoma velika kontrola prilikom predaja ploda, a ako u slučaju će doći do zahtjeva za predaju maslinovog ulja, znamo postupak točno kako ga sprovesti. Kako će biti sa cijenom koju će se postizati na tržištu, kakva su predviđanja, da li će biti i ona niža od one koje sada prodaju pojedinačno, viša, jednaka? Pa mi upravo se udružujemo da bi naš kvalitetan proizvod kojeg smo digli na svjetski nivo, koji je sada brendiran, da njega možemo plasirati i drugim nekim destinacijama, da tako kažem, i van Europske unije, jer je šteta da jedan tako veliki i kvalitetan proizvod leži u našim podrumima, sa vremenom gubi kvalitetu i ne možemo ga plasirati. Znači, zadruga je ta koja će sigurno imati snage i znanja, a imat će i određenu količinu i kvantitetu da može plasirati na takva tržišta.